Ovo je prvi put da se ovakav plakat postavi u Bužimu, što je izazvalo revolt mnogih građana, s obzirom da je Bužim čisto bošnjačka sredina i da su ovakvi plakati doživljeni kao provokacija za sve koji žive u viteškom gradu Bužimu. Načelnik općine Bužim Mirsudin Nanić je na svom Facebook profilu objavio kako je postavljeni plakat provokativan za stanovnike ove općine. Nakon toga plakat je i uklonjen. Mi smo danas tražili komentar od općinskog načelnika, međutim nije želio komentarisati. Komentirali su građani, mišljenja su podijeljena. Saglasni su međutim da svako u ovom slučaju ima neki svoj cilj. Pa ne znam, kažem, to je više možda politička prepirka. Prvo ovi koji su postavili možda nisu trebalo postaviti s obzirom na tu sredinu, ali već kad je već postavljen, možda i ovi nisu trebalo ni uklonjeni. Šta je da me ne bi smetalo ni jedno, ni kad ga ima, ni kad ga ne ima. Ako mi se slavi, ja mi se slavi, ako mi se ne slavi, ja neću slaviti. Ne znam stvarno zašto su ga makli, svaki ima svoje, načelnik vjerojatno zna najbolje i to je to. Po meni, ne znam, meni ne smeta. Odluku načelnika ne podržava predsjedavajući općinskog vijeća Bužim, koji je zbog toga napustio većinu u općinskom vijeću. Smatra da načelnik treba podnijeti ostavku. Nema više moju podršku kao općinski načelnik. Kad se nađe nova parlamentarna većina, izabere se novo rukovodstvo, ja nemam ništa protiv toga. Iz tog razloga, znači, od danas ja ću kao predsjedavajući općinskog vijeća djelovati opoziciono dok se ne nađe nova parlamentarna većina. Oglasio se i prvi čovjek kantona, čiji je potpis uz potpis predsjedavajućeg skupštine bio naveden na bilbordu. Plakati koji su postavljene na području Unsko-sanskom kantona širom Bosne i Hercegovine na kraju krajeva nisu, znači, nanijele štetu, nikakvu štetu našim bužimljanima, nisu umanjile iman naših bužimljana i nisu, i to njihovo sinoć nezakonito uklanjeno strane načelnika, neće ugroziti živote naših bužimljana. Pored brojnih reakcija oglasili su se i iz islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Iz islamske zajednice su naveli da ova vjerska zajednica poštuje sve vjerske praznike drugih konfesija i ona to pokazuje time što pripadnicima tih konfesija javno upućuje iskrene čestitke povodom njihovih praznika.